Uns vídeos se terem gostado. Krenuli smo, provjerili smo tamo izmjena u redu, tako da neće biti nikakvih problema. Pratit ćemo sad ovdje šest štafeta, evo ova utrka iz godine u godine sve brojnije i brojnije. Agram je tamo krenuo, Belošević i Toman su prva dva vodeća trkača, vidjet ćemo sada osobe kako prate. Inače ova 600, 200, 400, 800 metara štafeta je jedna onako inačica, takozvana mini distance medley štafeta. Kao što seniori, odnosno seniorke trče 1200, 400, 800, 1600, ovo je zapravo prepolovljeno na pola, primjeren ovom uzrastu, a ovdje je za sada Agram evo vodeći, ali ništa to ne mora značiti, tu se vrlo brzo mogu stvari promijeniti, tako da vidjet ćemo naravno kako je koji klub postavio svog trkača. A idemo mi jednim pješkom pozdraviti ovdje dečke. Tamo sada ide izmjena, ovo će biti brza, brza izmjena i trči se 200 metara. Idemo pljeskom pozdraviti Mateja Perića, on ovdje donosi sad malo veću prednost Agramu i sada ćemo vidjeti Dominika Jezernika, odlično je trčao 400 prošli tjedan, prošli vikend. A ovdje sada Mladost stiže ispred Agrama, Kvarner je zatim tu sad idući pa će Dinamo i fit promijeniti. Odlično ide tamo Bartolinčić iz Mladosti, ali čini mi se da je Zernik još malo povećao ovdje prednost, sada će on predat za ovu posljednju ključnu izmjenu na 800 metara, a tu će trčati za Agram jedan Niko Zlopašta Muži. Da vidimo, izmjena je bila poprilično dobra i sada ćemo vidjeti ovdje iduće mijenja Mladost, iduće mijenja Mladost, nakon njih će promijeniti Kvarner i onda će Agram 2 ovdje se probati boriti za medalju. Malo problema sa izmjenom. Za Agram sad trči Niko Zlopašta Mužić, za Mladost trči Jan Štefanac, za Agram 2 trči Teo Mahović, za Dinamo Zrinjevo trči Luka Vukobratović, Pit Zaprešić trči Jan Dubelj i Sven Tarminski za Kvarner Rijeku. Vidjet ćemo sada Vukobratović, odličan trkač iz Dinama, on bi mogao nadoknaditi ovdje razliku, ali čini mi se da je Zlopašta ipak možda malo predaleko za njega. Ali tamo on, Vukobratović, kreće prema Agramu 2. Vidjet ćemo možda može li napraviti spektakl ovdje i možda odvesti Dinamo do medalje. Velika razlika, ali vjerujte mi, sjajan je trkač i mogao bi to stići. A ovdje Zlopašta da sada drži sigurnu prednost koju su mu njegovi članovi štafete priuštili i on će sada ovdje ući u novi krug, a ovdje Kvarner i Mladost rame uz rame, tamo Teo Mahović, Zagram, četvrto mjesto, ali vidite tamo, Vukobratović se tamo sada približio, on bi mogao sada napasti ovdje, do zlata će teško doći, ali srebro bronca više nisu tako daleko da Dinamo. Bilo bi zanimljivo poslije vidjeti sve prolaze tih štafeta. Tamo Zlopašta ima još jedno stotinak metara prednosti, to djelo je teško da bi se moglo prosuti ovdje. A tamo je sada i Mahović ubrzao prema štafeti Mladosti i Kvarner. Ovo će biti uzbudljivo. Čini mi se da pobjednika imamo rješeno, ali nemamo rješeno ko ovdje ide za medalje. Potpuno izjednačeni Kvarner, Agram, evo Agram je prešao u vodstvo za treće mjesto. Mladost je sada četvrta, Dinamo će sada preći na četvrto mjesto. A mi ćemo sada sa pljeskom ovdje pozdraviti Nika Zlopašu Mužića koji vodi štafetu Agrama prema pobjedi. Vidjet ćemo možda, možemo li vidjeti novi hrvatski kadetski rekord, 5.02.20 je najbolji rezultat, a tamo sada gledamo
u drugu završnicu. Adam ovdje ide kareski rekord, to je sada sigurno. A da vidimo, Dinamo je tamo došlo na drugo mjesto. Matović drži treće mjesto, odlična utoka. Da vidimo sada konačno ovdje raspet u kojem Dinamo ostaje. Sredo, Agron znači uvjeti broncu. Agron dolazi na broncu, ali evo vidjet ćemo sada ostaje što pete kad nam prođu. Pa da vidimo službeno koliko je trčao Agram koji ovdje je bio brži od 5.02.20, što znači da bi trebali dobiti novi hrvatski karijerski rekord. Evo, čekamo tajming Ljubljana da nam službeno uvrsti. Isto tako svi natjecatelji, pazite da se niste blizu foto finiša. Tjesan Zagram 1, 4.58.57, novi hrvatski kadetski rekord su istrčali, prvi hrvatski kadetski rekord. Uf, uzbudljivo je bilo ovo, posebno uzbudljivo je bilo ove ostale medalje, tu se sada slavi, evo svako slavi svoj uspjeh, pa Pin Zaprešić dolazi, to nam je Jan Dupelj ovdje, tako da svi su uspješno završili.